konferencija je užasna, nakon onog jučer. 15 godina s tim zadnjim tricama u zadnjim sekundama. Dobro, ajde, jučer nije bilo u zadnjim sekundi, 4 sekunde prije kraja, evo, napredovali smo malo, ne. I opet sam si uzeo vremena i gledao cijelu utakmicu i opet izgrizao nokte. Ali dobro, što se tiče košarke, mislim da svoje ne smo kris nokte, da ćemo ovdje uživati u ovom jednoj, rekao bih, originalna lokacija, znači ovakve lokacije nema nigdje u Hrvatskoj, usred šume, u jednoj krasnoj, dobroj atmosferi, streetball, pa čak neću reći da je to streetball, to nije streetball, to je woodball. To je šumski tunel, stvarno mislim da i prošle godine kad smo organizirali zajedno ovo, isto su nam ekipe iz drugih zemalja u okruženju Hrvatske dolazile i govorile da nisu nikad bile na ovakvom jednom posebnoj lokaciji, posebnom mjestu i baš zato smo ove godine odlučili zajedno sa Ivanom i njegovim timom organizirati to još jedno malo boljem izdanju. Kao što vidite, oni su se stvarno posebno potrudili i napravili jednu dodatnu infrastrukturu. U prošle godine smo taj teren uredili, ove godine su oni uredili ove klupice. Sve ono što su mi Marko Kjelava i Ivan iz KK Borik prezentirali, rekli, ovo će biti najbolji turnir do sad, definitivno, svake godine se ta priča diže, ja vjerujem da će se dignuti i sljedeće godine i mi smo tu doprinijeli sa dodatnim sredstvima, 20.000 kuna će grad Bjelovar dati ono što je službeno, ali i neslužbeno, ono što ide uz neke druge troškove i manje stvari u smislu infrastrukture, popet će se to na puno više. Međutim, u svakom slučaju, mislim da se isplatilo da vrijedi svake kune, jer ovo što sad vidimo danas, a što ćemo vidjeti tijekom vikenda, garantira da se košarka vratila na velika vrata u Bjelovar, da po ovom turniru možemo biti prepoznati u cijeloj Hrvatskoj, upravo zato što je on unikatan, jedinstven, drugačiji, samo što se tiče ne samo što se tiče lokacije, nego što se tiče nekih drugih stvari. Mi ćemo dodatno još ulagati ove koševe, ja vjerujem da će sljedeće godine postati stvar prošlosti, da ćemo još unaprijediti, još učiniti malo onako luksuznijim i primjerenijim i da će ovo stvarno ovaj turnir mogao bi prešišati neke rekorde po čemu bi Bjelovar mogao postati stvarno poznat u košarkaškom svijetu. Ja se naravno svima vama, Ivane, zahvaljujem cijelom tvom timu na ovom 3x3 turniru. Evo, ove godine smo uključili HKS, tako, pa onda dobijete i nekako dodatno priznanje i referencu, jer stoji za vas i Hrvatski košarkaški savez, ne bi oni dolazili bilo gdje. Dakle, vjerujem da su i oni čuli da se ova priča razvija jedno onako lijepu, dobru, perspektivnu priču. Vidjet ćemo do kuće to dalje išim, međutim u svakom slučaju grad Bjelovar stoji iza ovog turnira. Pomoći ćemo ga i financijski, i logistički, što god će trebati, a dalje sve na njima, na organizaciji. I ovog prošlog godina imam skoro sve sam, već ove godine imaš par ljudi koji ti dodatno još pomažu. Tako da mislim da će biti organizacija besprijekorna kao što je bila i prošle godine. I kažem, ove godine puno dobro stvari očekujemo da upomira. Evo, koliko da. Ja bi onda počeo još nešto rekao, što nisam znao kako, mi smo isto puno pričali, pa evo, neko, možete dečke pitati gdje ste su ovoga sudjelovali na turniru. Borna je mladi reprezentativac Hrvatske, Borna Kakanović iz Križevaca, a Ivan Lajić je, ajmo reći, jedan od najperspektivnijih klinaca koji dolaze, naši Bjelovarčani. Ne, ovo je naš.